što želite točno, kakav odgovor od mene očekujete? Vama je to u redu, primjerice, da neko koje presumijem da je nosio 50.000 eura Bandiću, traži ovo sam. I da je pritom još i novinar HRT-a tužio za povredu ugovora i časti iste televizijske. Da. Dakle, ne možete očekivati od mene kao saborskog zastupnika, to je čak i zapriječeno da komentiramo postupke koji su u tijeku. Mislim da, koliko sam shvatio, da su odvjetnici gospodina Bačića se očitovali o tome. Ja ne mogu tome ništa dodati, niti želim ulaziti u komentiranje njegovih radnih prava i toga što će on jutros, nakon što je pušten, koji su njegovi potezi, to ćete morati pitati ili sudbenu vlast ili odvjetnike gospodina Bačića. Je li vam prihvatljivo da netko Meni je jedino prihvatljivo da u Hrvatskoj državi poštujemo sve njegove zakone, njezine zakone, zakonske norme i Ustav koji očito propisuje neka prava svakog čovjeka, čak i kada su oni optuženi, kada su osumnjičeni, kada se protiv njih podigne optužnica. Dakle, ja ne mogu na svoj način interpretirati zakone, niti nekomu uskraćivati da nastoji iskoristiti sva prava koje mu zakoni Hrvatske države pružaju. Ko gledate na zahtjeve dijela oporbe, kažete da bi ministrica obrane trebala otići zbog toga što je inzistirala da gospodin Šveb bude budući ravnatelj HRT-a? Dakle, mi smo prvo, to je netočno. Mi cijelo vrijeme i sada u raspravi slušamo oporbu kako govori da su oni iz nekakvih kulara čuli tko će biti kandidat za glavnog ravnatelja HRT-a, pa da ga to diskvalificira da on to bude. Dakle, ta priča ne može ići. Dakle, ne može se u javni prostor staviti neko ime da bi mi napravili što? Eliminirali to ime iz bilo kakvog razmatranja za ovu poziciju jer je netko napisao da će on to biti. Gledajte, mi smo imali nedavno, vi ste svi, ja vjerujem, pratili i znali ste da će, recimo, Ivan Penava biti predsjednik Domovinskog pokreta i to u trenutku dok je on bio predsjednik svoje stranke. Znalo se to. To nisu bile kularske priče, nego su to komunicirali dužnosnici Domovinskog pokreta. Znači, u trenutku kad je čovjek još bio predsjednik svoje stranke, cijela javnost je govorila da će on biti predsjednik druge stranke. Jel to znači da Ivan Penava ne treba biti predsjednik Domovinskog pokreta? Ako su napravili proceduru koju oni smatraju da treba napraviti u okviru svoje stranke i nakon što su sve komitetski dogovorili, čovjeka stavili za predsjednika stranke, ja to ne mogu dovesti u pitanje. Prema tome, ovo sa sukobom interesa. Ja sam jučer na saborskom odboru pitao nazočne zastupnike, jer je i gospodin Špelić predložen za kandidata za ravnatelja, je li on član nadzornog odbora HRT-a? Je. Može li član nadzornog odbora HRT-a biti u isto vrijeme ravnatelj HRT-a? Ne može. Je li gospodin Špelić kandidat za ravnatelja? Je. Što bi on napravio da bude izabran za ravnatelja, da je izabran za ravnatelja, da ga je saborski odbor predložio i da je podržan u ovom saboru, dao bi ostavku na mjesto predsjednika nadzornog odbora? Dakle, ne možemo imati dva kriterija, ovisi o tome tko nam se sviđa, a tko nam se ne sviđa. Robert